Molim vas onda, gospodine Hac, da vi počnete sa vašom prezentacijom. Moje ime je Hac Mičić. Student sam Fakulteta političkih nauka. I od 2012. godine ovaj fakultet me prosto hobi. Ja želim se zahvaliti našim sponzorima, bez kojih ovo ništa ne bi bilo moguće. Također, kao što vidite na ovom spektar crtažu, ako vaš telefon ima ambijenu koja vidljiva ovim okom, služite ga, a ako ne ima, da sam učin. Naravno, šalim se. Tim koji sam prijavio, ali tako će da ste hazi iz studio, možda je malo egoistično, možda nije, ne znam. Ovaj drugi logo koji vidite je to logo Harmoa. Na početku moram reći naravno šta je to Harmoa, svi se pitati šta je to Harmoa. Harmoa je igra Tower Defense, uz koju sam iz ljubav prema Tower Defense žanru dodao nekoliko svojih mehanika i pokušao promijeniti svijet. Ali to vrši mi ovdje, učin kako će dalje ići. Što se tiče ove prezentacije, želim vam, danas ću vam samo reći četiri stvari koje su važne u vezi Harmoa. Prva stvar je Harmoa kao igra. Ovaj ovdje je loše recitan. Dio, jeste stvari Harmoa. Ako vidite dole ovaj napis Harmoa, vidit ćete da su slova različite boja, naravno to ima svoj razlog. Na početku ove igre, čiji je razlog počeo 2013. godine, ja sam radio sa dva prijatelja. I jednostavno su uzeli prva dva slova iz naših imena, tako sastavili ovaj naziv. Haris, Armi i Mohamed. Sad gledam. To je neka poznata imena. Ovo nije grafika izvjetna. Ovo je samo prvi koncert koji sam složio nakon što sam dobio ideje. Uopšto svoje ideje dobijam dok sjedim na kafu. Uopšto. Druga stvar o kojoj želim govoriti je da je podloštva lakoća programiranja. Svaka pogrešna igra i nezavršena igra počinje s tim što svi želimo napraviti svoj engine. Naravno, to se i meni desilo. Prvi susret je bio XR4, to je framework koji nije baš engine, nema svoj editor. I to je bio u stvari moj prvi susret sa programiranjem 3D grafike, koji nije baš bio loš susret, pošto sam prije toga radio 2D igru isto na frameworku. Ovo je kao prvi igrevi prototip koji sam napravio, gdje imamo ovdje se na jednostavnu verziju mape, kao zvijezda, algoritam za daži najlakše minuta od strani neprijatelja je radio, međutim bio jako spor i za svaki search koji je određen neprijatelj trebao izvršiti, na primjer, ukoliko vi postavite toner ovdje, trebalo bi možda 0,3 milisekunde, što je možda ovo izgleda malo, ali to za jedan za uvjetnu pozivaciju je zaista puno. Nakon što sam radio više na XNA i upoznala se 3D grafikom, konačno sam došao do ideje da prenim svoj editor. Ovaj editor sam naravno nazvao HGS Edit. Moram biti HGS 7. I ovo je neka prva verzija editora u kojoj sam jednostavno mogao sve svoje modele učitati, postaviti i nakon toga samo jednim klikom igra odmah radila, cijeli kod sam pisao sam. Mislim, sve što govorim u ovoj prezentaciji, podrazumijavajte kada sam pisao sam, napravio sam, nastavio sam, znači sve radim sam, brzim, koristim tuđe asete, zato što neki su nedobrši, neki su predobrši, neki neštede grafiku itd. Naravno, svaki engine da bi pokazao ljudima šta znate, mora imati kišu, particle efekte. Ovo je neki GIF koji sam napravio davno, 2013. godina,
mislio sam da uz pomoć XLA, vlastitog editora koji sam pravio marketing njemu i plus uz FPS koji je 25-23, mislio sam profitirati i međutim to naravno nije tako ispalo, jako je teško. Naravno, kako sam djelovao na XNA, radio se želja da svi sharp kod koji u određenim trenucima, ukoliko niste dobro programiraju, ako želite za firmu grafiku, nije baš brzo, sam prešao u DirectX. Inače, programirati svi na DirectX nazivaju DirectX, a to je pogrešno, ovo se zove DirectX. Ovo je dio koda koji sam pisao za uštavanje prozora DirectX. Koji naravno ima svoj prednaslov HGS. Ovaj put moj engine se zvao HGS Zemberg, što znači na turskom sljedeće. Ne znam što vam kako sviđa u Zemberg. C++, uz ovo sam morao učiti C++, jezik bio brz, sve je bilo super, međutim, progres je bio jako spor, na kraju sam shvatio da hoću da imam što prije da izbacim tržište i potencijalno doći u neke zarade možda, ovako neće ići, ovo je zahtijevalo previše vremena. Također sam bio počeo raditi na editoru na DirectX i C++, međutim nije se baš isplatilo. Naravno tu dolazi Unity 3D koji ima različite platforme, odličan editor, konačno shadow mapping, tehnika za prikazivanje sjena objekta, nisam morao pisati, kao što sam pisao na morao. Već je bila gotova, Python je već bio gotov, to je bilo super. Bilo koji model samo drag and drop i odmah je sve radilo i to je bilo super za progresivno. Treća stvar, veze Harmoa jeste pitanje, zbog čega Private Tower Defense, a naravno koliko posjetimo bilo koji marketplace na bilo kojem tržištu, platformu, vidimo množite Tower Defense-ara. I odgovor je, naravno, tu postoje dvije stvari. Prva stvar koja odlikuje Harmu kao igru jeste mogućnost da se nauči game, međutim to nije vraćeno na game, nego i na samu ideju da ovo je prvi prikaz samog map preview-a koje možete prvo odlučavati na donji i jako level, spašavati taj element, nakon toga dolazi na sljedeći element, i uz to da učite game. Prije nego što bilo koji ovaj element ključate, ako igrate na najvećoj težini, morate mi morati da pitanje s game. E sada, pored toga, možete naučiti da te game sada igrate. Ali to je jedan samo za hard dio igre. I naravno, za svaku mini device potrebno je gledati neku novu mehaniku. A kako se radi, bar po mojem shvatanju, nova mehanika u igri jeste u stvari da se vratimo na osnovne mehanike u već postojećem žanru. Naprimjer, ako je osnovna mehanika u Tower Defense, da mi postavljamo toranj, gledamo da nam neprijatelj ne prođe, zašto ne bismo postavili pitanje, a šta kad bi ja, na primjer, bio toranj, kad bi ja mogao ručno kucati i klikom jednog dugme vratice u strategijski pogled. Naravno, sve što sam do sad govorio, a iz inovacije, mini inovacije koje sam spomnio, jeste u stvari gotovo sve implementirano. I tiče Harmoa, sama priča Harmoa govori o čovjeku koji je želio spasiti sve elemente. Cijela radnja od igre se odvija u služi čovjeka i svi konje koji mi u stvari učavate jesu njegove crtež koji je on u realnosti nacrtao i kada on vode u svoj san tip crteži postajali kao živi. I iznenada jednog dana armija po imenu Johnny dolazi na Harmoa svijet i želi uzeti sve linijske elemente kako bi mogao pokazati svoje mašineriju i svoje dobro. Sada ćemo prijeći na demo.
imamo meni koji je jako skroman, nisam još uvijek radio tim estetskim dijelovima. Ovo je Mac Mini, ekran koji sam radio sam da bih takmičan, međutim ovaj će ekran su veći. Tu smo se postali boje, danas sam za kutiju, informacije, dijelova i krajnje profitira. Ovo je taj dio gdje će igrač, naravno bit će mogu gledati mnogo lepše, gdje će igrač moći učiti nešto novo o kemiji, čak izmijeniti u cijelu mapu, dodati na primjer učenje matematici, programiranje, sve su zanimljivi koncept koji se mogu lako, sa koji ja mogu lako zapravo detalje i uvijek koji što bi naravno pojačalo glavno sam igre. Ovo je neko mini pitanje. Pitanje su učitva moguću poznato i sve malo. Varda. I nezavisno je od Lutija. Naravno, ovdje odgovor. Da? Ovdje počne radnja. U finalnoj verziji gdje će biti mini animacija koja će prikazivati Haruma, ovo njegov san. Kako on dolazi na mrežuljak. Gleda kako dolazi Promin Armija, pokušava to spasti. Ovo je Promin Madrši. Naravno, prva stvar koju želimo raditi svakom tavoj interesu je sve. Ovdje što vidite jesu tri različita tornja. Prvi je nazvao se Fire Pocket, to je vatreni tip koji dobro vidi, međutim njegove jačina je baš poređen sa drugim koji se zove Fire Pocket, on je vodeni. On ima jedan level, poključno je zrak, Fire Pocket ima tri levela koji se razgovaraju našu kako može braniti pomoć Haruma. Ovo sve što vidi, to je stvar kao pogled Haruma koji mi želi spasti i naravno braniti Haruma. Sada ćemo postaviti preko. Naravno, neprije to uspješno izbjegava. Ova sama mehanika jeste, malo prije sam spomenuo, ta zvijezda algoritam. To je stvarno algoritam koji traži najbrži put za svakog ovog neprijatelja. I na kraju sam uspio da postavim brzinu od 0,01 sekundi, što je jako neprimjetno. I dobro će poslužiti za sljedeći igre, da primi neki veliki strati koji ima postoji grupno kretanje, više i više populacije. Ovo je Kerkulo. To je najvratnije riječ, hoću pravno, možda sam izabrao najvratnije. To što bi mjerda, ovdje nekada kad se kreću u Kerkulo, najmijem zbog toga što su kao najkraća, ovdje ću vratno zbogiti. Također, još da pominjem samo dvije karakteristike ovih gameplaya. Prva stvar jeste da možete postaviti toren. I naravno, manuelno pucati u neprijatelju koliko su tu. Ovdje postoje različite strategije koje možete završiti, da će to biti blizu, da će to biti samo izviđanje, prevodni pregled, tako dalje. Ova funkcija je sada dostupna svim tornjima, međutim, u finalnom verziji će biti zavisno od toga koji je tornja, više tornja koji će specijalno moći pucati to koji neće, tako dalje. Nažalost, sama tehnika što će je neprijatelj još nije intervencija, međutim, to je neko linija koda.
Hoće želi da komenta, u zadnjih tretke zdravlja sam razvijao u ligu baš rasnu pregoda, ne znam zašto. Možda je to neki znak, prestane vrati, to možda bio ne znam, ja, dobro. Ja sam nastavio radio, ovo sam završio na Bošnjaku, ima 1,5 vrijeca i možda 512 strama i 128 igrača. Međutim, da je najmanji postavka lidera Davora Suka, jer sam gledao da ne trošim puno podgovorna, da sam još želio, još samo jednu podatku igre, a to je da uvijek sam se pitan, kad postavim neki player kao player, sam se nikad igrao Trans, Fear Zombies, Field Runners, može i Starcraft, nije važno, zašto ne bi mogli, zašto na primjer u Fear Zombies ne bi mogli uzeti određeni toranj da se postavljaju biljke, zašto ga ne bi, ako smo primjer poslali, ja sam ovdje napravio, on se napravio grešu, ja ne sam napravio grešu, to je ono biti pravo. Međutim, zašto ne bi ovaj tore, koliko sam napravio grešu, plus određenu naka, tipa godine polijena, ali šta znam, mogu prebaciti to. To je kako da još jedna nanka koju sam ključu bacio, harmonu, međutim, sad ako prikrim to ko neće raditi, to je ovako dobra nanka. Ovo će biti statistika svakog tornja, dok ne može doći. Ovo je bi tower mod, to što biti toran. I još jedna stvar jeste da to je možda ako bude imao prezvom da je ako igra bude dobro prihvaćena, da ću sljedeće nastavno naravno dati određenu moć i ovo nadiši. A to će biti da usred gameplaya igraš bude pravio i može napraviti neku savršenu strategiju labirinta, da ću mogućnost da Vladeš koristi random. Dobro, ovaj se zimi. Sam još jedno ću. Dobro, čak. Jer koristi random. Mi smo se prema se. Sam još jedno ću. Koristi random karte koje će moći, koje ću ovdje izlaziti. Ja ću to vidjeti i moći naravno četiri grača. Ima ti će random karte koja se jedan od 100 slučajeva obučati kartu na prebela i učiti uveći na to. Ovo je samo mali dio onoga što sam ja htio reći, naravno. Ime sam radio već radim godinu dana, aktivno, od 2013. je stvar bilo malo pauzama. Međutim, ono što dalje ide jesu nove animacije, poboljšanje se, ovo sve što vidite je stvar protiv igra. Ovo sam radio Blender samo da bi moglo to biti vama na ruku. I to je sve što sam želio reći. Ako ima neko pitanje, jedno čekam, nije važno kako je pitanje, sutra će biti. Sve što, ako vas zanima kako radi Sjene u igri, nije to će dati. Kako radi Alaz i Vijezda, nije to će dati. Sve što radi, ako ima neko pitanje, izvolite. Izvijem, možda jedno pitanje. Sad pao za pricu. Ok, pao za ovaj mali hak koji sam ja napravio. U zadnje vrijeme gubim stalno na više. Pošto vidim da se neprijatelji uništavaju, a... Ovi rade evaluacije, ovdje vrijeme je uvijek jedan, nije nula, znači da je nula, ne piše se to ovdje jedan. Međutim, ja sam samo radio kao varijablu za objekte koji se pomjeraju, da bude mogu. Zato se ovo dešava sada. Evo, pitanje. Šta recimo stavimo na tober kraj crvene teku, znači blokiram kubu? Ovdje? Ja. E, to rješava A zvijezda. Bravo, to je super pitanje. To rješava zvijezda, pored toga što nas sigurava da neprijatelj. Ako postim ovdje, to je ovdje koga zaobiđe, također radi još jednu stvar. To ovo što sam gledate, rade dvije A zvijezde, jedna koja računa put za neprijatelja i jedna A zvijezda koja računa da li kad mi postavim tore, to rješava jako brzo. Da li kad mi postavim ovdje tore, da li ćemo biti mogući, da li će spriječiti put za neprijatelja. Koliko spriječava, ne može se igrati. To se ne primjećuje u što igri. Da sam se trudu, da sam će vam pokazati. Dobar primjer, ovdje mi je data mogućnost na reaktore, evo ovdje, ne pravljaju se mogućnost, znači to radi sam dok se prepnute, da još jedno ću raditi, pa ga prepnute. Brže je bilo što igri. Što se tiče ovih napada, radi dolje, a postoje uvijek i možda petali koji bi mogući biti neki sploš demožnici, da se za to ima utjecaj na pet susjednih igra.
ovih polja, ovako da... To mi nisam zmišao, to je super ideja, to ću pokrasiti, za vezno, znaš, ovo krasiti, to ću pokrasiti. Ako si kada bogati, ja, znači, taj kad oni opiše napad, također postoje lepi koji je jako spor, međutim, on ima štepi, više štepi nego kad je opisio. Samo što on pošta više i zbog vremena. Također postoje tvornje koje radi, tek sada u vremenu, ili radi, radi rako. Na koji će biti, na primjer, hoće staviti u odliku i rado, odlučivati kog će različiti na ostatku na životu. To je možda. Što bi se spuštao jedan koji je 1.50 godina? Znači, što je ta 1.50? Ja sam 100 puta i uvijek stavio kada si uvijek postavio savršen na prije, međutim, dešava se jedno sam. Postavim telefon, koji je radio svoj posao podnjem, ja mogu biti opišen. Ali ovdje, pored toga što postavio na prije, također može se desiti, da što je podavio se zapaviti. Ali ova razlika možeš napraviti jednu razliku koliko je riječ o A i O, to se da je jako teži, to je postavljanje. Jer ste vi dovoljni, ne samo da vi možete biti više,